prije 2 mjeseca imali smo jedan veliki sastanak sa predstavnicima uprava škola i savjeta roditelja, ljudima koji nam inače često pišu sa različitim zahtjevima, i na bazi njihovih sugestija napravili jedan plan aktivnosti koji smo realizovali tokom ljetnje pauze, a u susret početku naredne školske godine. Za te namjene opredijelili nekih 205.000 eura. Na realizaciji tog plana bila su angažovana privredna društva glavnog grada, dakle uređenje školskih dvorišta kroz rekonstrukciju ograda, pojačali smo rasvjetu što je jako važno zbog bezbjednosti učenika, uložili preko 70.000 eura, tako da kažem, iako je formalno ovo nadležnost Ministarstva prosvjete, pokazali smo da smo društveno odgovorni i ja šaljem poruku da će glavni grad uvijek biti tu za uprave škola, za savjete roditelja, prije svega za učenike sa teritorije Podgorice. Kao što i sami vidite, uz podršku glavnog grada adaptirana su 2 terena u dvorišnom dijelu škole, teren za košarku, teren za odbojku, i nadam se u narednom periodu da će ta saradnja da bude još plodnija i da ćemo u saradnji postići mnogo, mnogo više. Prosto znamo da to nije u nadležnosti, a posto su svjesni koliko će to značajno da utiče na kvalitet boravka djece vani. Rezultati te saradnje su vidljivi, naime sad možemo govoriti o tome da je jedan od prioriteta koji je bio rješavanje staze pored fiskulturne sale riješen, odnosno da su preduzeće Putevi betonirali, proširili postojeću stazu. Tražili smo od raznih institucija, niko nije našao razumevanja, zapravo imali smo i veliki problem sa komunikacijom sa ministarstvom. Sportski poligon asfaltiran je i opcrtan, što je vrlo važno za decu. Puno je bilo drveća koje je osušeno i grana koje su osušeno. Javno zelenilo nam je zašlo u susret i posekli su te suve grane. Negdje od mene možemo reći je počela ta inicijativa da se urede školska dvorišta. Kad sam razgovarao s gradonačelnikom prije par mjeseci, i mogu reći da je poligon koji je kabinet gradonačelnika uradio i osvjetljenje je ispalo izvrsno. On je prvi gradonačelnik koji je makar za posljednjih 40 godina, koliko ja pamtim, posjetio u školu. Riješili smo problem kada je u pitanju rasvjeta. U jednom dijelu dvorišta škole ostalo je da se to radi u drugom dijelu. Odrađena je jedna zaštitna ograda na parkingu naše škole, koja će obezvijediti bezvjedan ulazak učenika u školu i smanjiti gužve prilikom parkiranja. Svjestan sam da je to nadležnost Ministarstva prosvjete, možda i mjesne zajednice prije nego glavnog grada, ali evo, glavni grad je prepoznao da treba da pomogne najmlađoj generaciji, učenicima sadašnjim i budućim generacijama, i nadam se će se naša saradnja nastaviti. Preduzeto je, mnoge radnje su od preslačenja poligona do sređivanja ograde, do ugrađivanja 2 hidranta koji će nam služiti kako bi naše dvorište oplemenili i zaštitili se od eventualnih nepogoda. Kao jedna od najvećih škola, ne samo u Podgorici nego i u Crnoj Gori, spremno dočekuje novu školsku godinu u boljim uslovima.